Ušao sam u autobus koji kasnije pola sata ulaze specijalci sa mp5-icama u ruci. I to na kraju neka dobra fora dirigira recept. A ja sam mislio da je to fake, da je to neka slika, znaš. Bila je slika na internetu, poli, zeleni, veganski, meni bilo smiješno. I on se takmiči u tome, znaš, prave se ti gulaš i od testica i svega. Pozdrav svima, dobrodošli u još jednu epizodu Tipsi podcasta. Danas je sa nama čovjek koji itekako zna dobro kuhat, kako on kaže, uvijek se zna dobro šprdat, a u sve to radi fenomenalan kontent na Instagramu i, tek i TikToku. Danas je sa nama Neno Svetlanović ili ti Neno Kuks. Prijatelju, dobrodošao. Hvala lijepo, hvala e, što si me zvao, Danio. E, Reci mi, ovaj put bio dobar, mislim, da se osvježiš s rakijom? Bio je, pa nije bio, pit, prvi put. Rakija? A 11. sati, bro, hajde <laughs> Ajde. a preživit Evo malo, neću puno. Onda ćemo Hvala. na ovaj bezalkoholno pivo. Može. Ako, ti nije mrsko. Uh, aj, živio. Ajde. Za jedan dobar podcast može. Što ovdje se pije. Tako. Dobra stvar. Dobra stvar. Kakav je bio put do Hrvatske? Pa vidi. Obzirom da ovdje uh, nam je neka, ja sad idem na jednu turu po Dalmaciji malo da nešto snimamo, mm. da nešto jedemo, da se takvićimo s nekim pravim kuharima što čitav život kuhaju i nadam se pobjedimo i... Mm. <laughs> <laughs> a, I preko, onda ćemo ići dole skroz, pa preko Mostara ćemo nazad doći do Sarajeva. Ja, a, meni <clears throat> nije bilo loke da idem iz Sarajeva za Zagreb svojim autom, jer bi onda auto moje ostalo u Zagrebu, jer nisam ja vozač dalje. Aha. I onda avion nije bio, bio opcija, nije odgovarao ovaj termin, bla bla kar, nije bio opcija, ako uđeš bla bla kar, onda moraš pričati s nekim, to ne dolazi obzir. I onda je bio bus opcija, znaš, i prvi Ajde. put nakon 6-7 godina se vozim, Ajde. sam se vozio busem za Zagreb, prijenos sam sinoć u deset, opišao sam sva sela u Bosni i Hercegovini, sve stance, svi, sve ovaj, buko jebina što postoje i stigao sam u sedam ujutru u Zagreb i kako nisam 7-8 godina, ne znam sad koja je bila ta post-migranska procedura u Bosni i Hercegovini, sve mi je bilo normalno, znači ušao sam u autobus koji kasnije pola sata ulaze specijalci sa mp 5 u ruci i agresivno izvode nekog kineza, znaš. I čujem ja tutnji tamo iza nešto, oni su uletli i ono, znaš, Čujem nešto, slomi ruku, slomi ruku. Kom tamo neka baba, jebi ga, zapijela za stepencu, ono, pala, slomila ruku, rekao, tu ja se okrećem, kad tamo armija, brate Izvodi kineza iz autobusa. Baš kineza? Navodno, ja, navodno je bio Interpol za njim, ubio je nekog. Pa je tu pokušavao da bježi. Ja Jel tako nešto? Jesi ozbiljan? Ale et, ozbiljan. Nemoj zabaviti. Da. I onda smo krenuli, nakon sat vremena, ono, tamo se neka raja valjda zapila ili šta već, pa smo malo glasno pričao, pa je vozač, ono, reći, hoćete stat, hoćete prestati pričat, nećemo, ništa onda zovemo policiju na sljedećoj stanici, on kaže, aj dobro, prestat ćemo. I onda do kraja puta više nije bilo scena, bilo do sada. to je to. E, ovako. Taka je bio put. Uh, pošto ste vješt sa otvaranjem piva, bez adekvatnog alata, znači samo sa bauštelskim alatom. Pošto sam ja računao da ću mi popiti na tri pivice danas, ajmo reći da je to više manje. E, ja sam ti preredio jedan izazov, znači evo piva, sad ću ti dati Do. prvi alat. Ono sam ovako sakriti, ali ti ne smijem pokazati. A ovo bi bio, evo prvi alat. Aha. Okay. Ako ti ne bi bio problem, da nam demonstriraš. Čekit ćemo otvaru pivu. a je mislim da je moja taktika bila naći na, još tri kut na ovom čekiću. Možda bi ovaj bio adekvatan, koji može... Ima dovoljan grip da uzme ovaj čep. Ja ću mu povzati svojim prstima. I... Čista, čista fiska u e, još jednu jebi ga, prosti. Hoću da ja... A, da ti otvorim tvoje. Ha? Može, naravno. Ba, da nije nije ovoga suho Ja e, dok si ti zamjer mm. za, sa čekićem, eh, nisam čuo tvoju stranu priče kako si kako si ti krenuo sa svojim kanalom, šta te ono pridobilo da kreneš snimati, na, ajmo reći, svoj onako unikatan način. Pa sad ću ja to reći. To ti je bilo, ja sam se bavio informatikom od svoje 22. i treće godine, ali u isto vrijeme sam jako volio kuhanje. Ono, to je bilo, ono, znaš, radiš svoju informatiku, ali već ono, pred krajem vremena meni je u glavi čitav taj proces uživao sam u svemu, odlazak u mjesecu, odlazak u prodancu, mm. na pijacu, uzmanje namirnica i uvijek sam pravio neko jelo od nule, ono da iziskuje baš truda, ono moje kuhanje uvijek trebalo u prusiku četiri sata. Mm. I u to vrijeme sam bio opsjednu, gledao sam na YouTube, imao sam nekih jedno 30 kreatora koji sam pratio i svaki dan sam gledao ja isto tako dva, tri sata video materijala, mislim, u prosjeku, uh -huh. o kuhanju. I ništa, radio sam tu informatiku, volio sam to kuhanje, to je ono, išlo tako godinama. Počeo sam rad neka jela koja nisam mogao, imao priliku pojestu u Sarajevo, jer u Sarajevo, pogotovo prije nekih 15 godina, bila siromašna malo ta situacija sa hranom, uh -huh. izbori su bili ono, Sarajevo bio baš, ašinca, čeva, pite i ostalo je sve fast food. Nema ono, znaš, najkvalitetniji tipa, ne znam, evo, recimo hamburger u gradu ja bio u nekoj trovačci. znaš. Aha. I najskuplji hamburger u um, I onda sam tako, ja se igrao, malo radio i ono, gledao sam te svoje kreatore i upao prkavi palo na pamet. Pa mogu bi ja ovo raditi. Mogu ja ovako u samoj vjerojatno sam rekao može i moj video izgledati ovakav i biti mm. ovako interesantan. I u to vrijeme nisam imao uslova. Živio sam u garsonjeriju sa rajbo 22 kvadrata. Imao sam malu jednu kuhinicu sa te mm. dvije plate, ono, ne može se ni snimati u njoj, ni ništa. Samo sam ovako sliko neke splačine što sam sad mogu reći da su to splačine i stavljaju ih na Facebook, ono, povremeno odim na taj Facebook, neke ostavim, neke koji me previše sramota obrišim, znaš. Onako ne bi očuo na moj Facebook i dole, znaš, A. i gledao kakve sam sve splačine pravio od hrani. A, dobro. Um, I uglavnom, došao sam ovdje u Zagreb, rata, sjećam se dobro, 2018. na pola godine i kad sam se vratio iz Zagreba, Počelo se razmišljati o toj kupovni stana i u tom procesu sam nekom bio i ne, nešto se meni nije meni bilo dovoljno još uvijek ta ova garsonjera i to sve, a mamam govorila ono muči se tamo kašlješ, imaš i vlage u stane, može biti debila ono, znaš. Mm -hmm. Uzmi kad ima, imao sam tad neke ušteđevine kad imaš priliku, pogurat ćemo te mi, uzmi. Ne dam se, ja, znaš, meni je to mrsko, to, sve, i onda mene mama kako će sa mnom... Ali moćeš sebi kuhinju napraviti. I tu meni ona ubaci bubicu i hajmo glat neki stan, hajmo glat to sve. I onda smo se odlučili, kad smo skontali da će to isto izaći, ono, na novogradnju, neko neku da ja sam sebi napravim kuhinju. I onda sam ja... Tu počele pripreme 2019. 20. kad se taj stan um, lagano nam je što tu počele i pripreme za kanal. I ovaj Gili iz ovaj što ga i znamo, i ja i moj oču, ono, više um. nam je prijatelju, on je morao prolaz kroz taj proces uh -huh. da mu ja nelogične stvari, ono, digni kuhinju do vrha standarda i još koji cenat. Znači, ne. ono, od najviše sam ti digni, ono, ploču, onu kvarcu, skvarcnu što sam jedva našao u Kanjam da bude dužine skoro da zatvori, ono, da zatvori taj dio, čita skupinu kao je meni želi, pa nećeš moći ući. Ja gledam, reko pa hajde, koliko je najviše što ja mogu ostaviti tu sa strane, da ide ta ploča, a da ti ne kažeš da sam ja lud. I ja tu se negdje nađemo. I onda sam imao tu plohu, znaš, da imam frontalni kadar, ko, ko, ko što imao tipa onaj Binđik Bebiš, nega ne sam najviše gledao. Da ja mogu početi to raditi. Onda sam uzeo kameru koju nisam znao upaliti da snima uopće. I nisam znao da je ograničeno da snima pola sata i prvi klip koji sam snimao, palio sam kameru da snima sve. Ja sam skuho svoje i odradio, onda sam skonto da mi je snimljeno sam prvi sat, prvi pola sata. Da, da, da. Uglavnom, to je bila jedno godinu dana procesa učenja snimanja. postavio sam na svoj privatni profil, tad je bio Instagram TV na mom privatnom profilu, da vidim šta će ono moja Raja, mislim, to to mi je. ono, mislim, logično mi je, raja su mi reći da je da. dobro, ali... Znači, a po tonu, po tonu, kad mi neko kaže ovo ti je srani, ali pošto si mi drug, dobro je to, nije loše znaš, a kad je neko se ono, to. iskreno... Ali ono, na, kroz taj proces malo izbježiš baš oko i pođeš ti sam se bit sudija i onda prvi klip, ja mislim, kojim, s kojim sam ja bio zadovoljan je bio taj Sarajevski samun od nule i tu sam kad sam vidio taj klip, tu sam rekao je sad je vrijeme da javno postavljam klipove. Ali kroz čitav taj proces se opet vratim na onaj trenutak kad sam ja rekao mogu ja ovo. I bilo je to dosta, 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 dosta teže nego što sam ja mislio. Apsolutno. Puno, puno tih stvari, ono, na koje treba paziti. Da, da, puno je to. I ani... tu trebaš proći taj proces da, da, učenja. I plus, ne samo proces učenja, nego kako u tom stanju nisam imao, ni re, imao sam onu prijenosnu rernu od 60 eura, znaš, mm -hmm. ono, što je ušte kao štrujma, gornji, donji grijač i da, da, da. iz nekog razloga je ta rerna imala i okretaljku za pile koje ne može ni pile, ono, ja sam jednom stavio onu okretaljku, odmah krilima udara u onaj gornji grijač kako se vrti, <laughs> najloke logi je no, okay, tako da nisam radio s tijestom, nisam znao raditi s tijestom i ti godinu dana dok sam ježbao snimanje većinom sam radio s tim tijestom da pokrijem tu sferu u kojoj sam uh -huh. bio loš i to sam baš zavolio taj rast tijestom u tom procesu i ništa kad sam bio spreman onda sam krenuo lagano postavio sam prvi klip to su bili oni mini peciva za burgere uh -huh. i kao još. Uh -huh. da uh -huh. ali mala uh -huh. i i prvi klip je odmah počeo biti gledan ono i kad je bio već drugi klip, gledan da sam uspio na dva klipa skupiti dvije hiljade ljudi i kad sam vidio da su me ispoštovali ljudi, da je to dovoljan uzorak da ti dirigirao će li tvoj video, ono, znaš bi, dalje gledan onda rekao, okej, okay, ajde ispoštovali smo ljudi. Tad je bio TikTok, no ja sam htio YouTube strani raditi, uh -huh. ali u tom trenutku su svi prestali gledati YouTube i sve što postoji, Instagram još nije bio u klipovima. Um, sam sam gledao TikTok. Na TikToku nisam mogao raditi na stranom jer cilja je našu regiju. Tako da. Da, da budemo realni, niko, mi u krugu, no, ne znamo ovdje Zagreb i tako to, no, svi znaju engleski, ali kad plaš siru sliku, ne, ne znaju ovdje ljudi, ni, ni ja ne znaju. Ma to je problematično dosta. I sam te preskrolaju, tako da nisam mogao s tim klipovima ovdje nešto uradit. U kratkom roku, onda rekao, hajde, objavit ćemo na našem jeziku Um, klipove i imao sam taj neki unikatni stil, jer sam sada svakako htio šprdati, zafrkavati. Mislio sam YouTube imat koji će biti totalno demonetizovan. Mm -hmm. Neću imati ni jednog sponzora, sve će mi skidat zbog psovki, seksualni referenciji, ne znam, bilo je ono... Nikad nisam u životu se drogirao, ali iz zafrkancije bi sigurno stavio i neke zafrkancije sa drugom. Jer, da, da, da. Kulinarski svijet, mislim, ono, da. Ali, na kraju, na kraju do toga Na kraju do toga nije došlo... Ja šprdo sam se i dalje, nastao je taj neki stil uh -huh. koji sam ja imao i koji su ljudi bili ko nešto novo i prifatili i gledali. I onda nakon ta dva, ta mini burgira i to rekao, ok, ispoštovali ste odo sad ono što sam imao u glavi, zidarski sendvič od nule je bila majde, koja je rekao sigurno će ovo biti Mm -hmm. Topi gledan i onda sam odradio taj klip, tad, tad sam baš imao živaca, tad sam znao po dvije sedmice rati na jednom klipu od minut. Zidarski sandvić od nule, Index sendvič od nule. Ti neki, to su bili neki prvi klipovi. Ono, Ali odlična ideja. Um, te ideje što sam ja ispucao one su baš bile bum I u to vrijeme sam dobio baš neki, orvo, ljude neke koji, koji su prihvatili to i izdirigirali da, izdirigiral da taj kanal bude gledan, da uspije. Da. Onda da u... Instagram je počeo nakon godinu, godinu nakon TikToka i on se na kraju digao. Onda sam prije šest a, mjeseci otvorio i Facebook napokon, rekao, hajde i Facebook uzmemo da pokrijemo i tu platformu. I ja to i babe i dide su me prifatili s Facebooka, isto samo sekiraju se što pijem na klipovima, znaš. A ono, i govore još ono, znaš, dođe neka žena i sad ja postavljam klipove prije dvije godine, koji sam postavio prije dvije godine na TikTok, da ispucam da ono nas na Facebook, pa da to, da, da. da se taj kanal digne. I sad ja staro dvije godine da ja cugam u klipu, znaš, i ispod piše ono, žena ono, sine, volim, recepti su sjajni, ali sekiram se, trebao bi ono, alkohol ti ne treba u životu, znaš, napišu ono alkohol, znaš, šta je ono, kao, je njoj probleme, da to sve da mene odvikne. I što ću ja sad, ono, ja dan postavim opet klip star dvije godine što sam isto cugo Eto si ine, ono, op, lijep je recept, ali vidim još uvijek nisi presto, ono, to ti stvarno ne treba. I to se sakineš se malo. Zapratila ona, za da, da vidjet ćeš pit drugi da. <laughs> A ali, ali bila u Facebook komentarsima, na to sve pročita. Da, da, ozbiljno. Da. To, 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 šo, to je to je to je Koliko mišljenja čovječe. Ma da, ba tu je najrazobrsnija raja, znaš, imaš mm. do tamo 60 godina, imaš iz krajeva nekih gradova za koje ja nisam čuo ovdje neka mjesta. Da, da. da. Otvoriš te profile, to je... A reci preakle. mi, koliko taj je imao pregleda, te prvi video? Um, a... To je bio prvi video kojim sam ja bio zadovoljan, ali Aha. ja sam njega sačuvao i postavio sam ga tek tamo kad je bio na javni profil sam ga postavio tek kad je bio neki kad je bio Ramazan u, u Bosni, znao sam da će se tad gledat. Aha. Ma imao je na obje platforme preko milijun Bio je baš jak klip. I onda ja. sam ono sjedeći opet ono unaprijedio te sam ne, ono radio ih ono onoj pizza peći balkonskoj. I taj ubio, ono, vole, vole ljudi jednostavno to gledati. Radit ću i treći sad, kad bude opet otiću u pekaru na čarši gdje ih rade, ono, najpoznatiju i u njoj ću i sa majstorima da bude, ono, to 3 i tu se završava serija da, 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 tog da. Sarajevskog somuna. Ali nije, meni je to omiljeno pecivo na svijetu, da, ono, to je meni, od srca sam uradio taj klip i to se malo osjeti. I sad ga, ono, da, mislim, to je onako identitet Uh, Bosne i ovog Balkana da tako pecu, a ne mi ono... Pa vaš... to je, tu je, taj Somun je ono... Pa me, meni ono, malo sam ja subjektivan tu i pristran, ali najbolji pecivo mi je na svijetu i zbog oblika. Može sandvič najbolji, sandvič najbolji u Sarajevo su bili u tom mm. pecivo od Somuna uvijeka i ta neka kombinacija ovog čurekota i peciva i taj miris i to sve, to je meni ono čisto savršena kombinacija. Da, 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 Nije za svakoga, ali meni je top, ja volim. Apsolutno. I kako onda sad, evo, kad to već postalo ozbiljnije? Jel, jel imaš kao ono day job ili samo A, Imam, još uvijek, još uvijek radim u informatici, ali... Um, ne znam, sve više razmišljam da, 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 da je skroz skinem, jer ono, želja lagano, lagano to, to već tinja, ta, ta informatika, to, to će se lagano ugasti u meni. Da, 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 pa da. na kraju i ono, razmišljam, aj dobro, ono, znaš šta, kanal ti upoprke, ono, propadne iz nekog razloga, obrši me neko, ne znam, ono, kaže zabrani uvede TikTok neka pravila za riječnik, nešto, to sve nestaneš u sekundi, boli briga, ono, znaš, onda nemaš ništa, ali... Da. Pa rekao, hajde, nema veze, znam, naučio sam neki drugi skillova, znam editovat, znam nešto rad, radit ću, mm. sam da ne gledam više jedince i nule, brate. Da, da. Da li sve radiš sam? Sve radim sam. Editing, sve. Bravo. I šta, a kad si, u kojem si trenutku uspio, no, uspio uh... Ono pravu pravu opremu ili ajmo reći bolju opremu. S čim si počeo s njima pa, sad, recimo? Pa vidi, imao sam, bila je ono početna ta neka investicija, odvojio sam neki 1.500 eura da imam za opremu. Mm -hmm. Dobro, ono kuhinja ta svakako je bio trošak manje, više nju neću ni brojati. Mm -hmm. A što se tiče baš videoopreme mm, ta je Nikon koji mi danas snimam i objektiv sam platio oko 1000 eura. Ali mi je ovaj prijatelj našao tu nekako varijantu gdje će to najbolje izgledat za najmanje love. Sedeći rang je već, da, da imam bolje, trebam da, da, je vidan korak, da ne idem mic po mic, nego da vidno to sve bude bolje, trebam izlet hiljada eura na i kameru. To je tu negdje. Da. Ali sam imao neki stala koji sam uzeo na OLX, to, to je naše onaj, tu je naše njuškalo, ono, u vidu. Tako mogu ga prevesti. Koji me, koji me ubio u pojam, <laughs> znaš, pa ono snimaš, pa ne, ona glava ne može da drži težinu kamere, pa samo ovako stoji, stoji i samo vidiš kako padne onaj objektiv dole u pod i... Da, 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 da. Upo, i to sve, i najsretniji sam bio kad sam zamijenio taj nisam ulagao toliko u svjetlo, tu sam otišlo iz 100 eura na svjetlo, na stalak je otišlo neki korišten taj mm. 30 eura. Pa sam onda uzeo lagano novo, novo osvjetljenje, novi stalak i eventualno ću presjeći, ma teško se odreći 5000 eura, brate, kao god okriniš. Da, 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 da. Ali, ono, da, da. u jednom trenutku bi i bi to volio. Treba biti neki dobar dio ono, s nekim sponzorom. sigurno. U, uh, rado. Rado, rado. Da. Ali do... Ne znam, ne znam, sve, da, sve, sve gledam da će ja to morati izlet. Da. Ne. Nije baš da sam privlačan na ovim video oprem, Možda sad bude ovo... Nek... Neko se možda zakaći, da. A da. Apsolutno. Ovo je divan put, ovo što pričaš i kak si krenuo. Di si, šta si, znaš što ono, pa ti dok ti to sve namjestiš. Pa znam kad smo mi kretali, pa to je bila Muka Isusova, reklo bi se. I kak sad, znači, šta ti je ono inspiracija za kontent? Da li, ono, gledaš po vani, dobiš neku ideju ili se držiš? Prije bilo, prije bilo uglavnom jelo koje sam ja u tom trenutku želio da snimim. Želio da jedem, ono, jedem se nešto od toga I tu i uživam u kuhanju jer mi se baš pravi to jelo, znaš. Aha. Da bi ti kanal krenuo u tom smjeru da ljudi to mnogo gledaju radi tih fora što ja prosipam u vrijeme recepta i ti nekih stvari i onda mi je postalo interesantnije da prvo eto dok šetam, dok ne znam, dok razmišljam, padne mi na fazu, dok vidim nešto, vidim nešto na internetu što je popularno, da. uklopim to u kuhanje, padne mi mm. na pamet kako bi to bila dobra fora i onda gledam koje bi jelo najbolje išlo uz tu foru. Mm -hmm. I to na kraju neka dobra fora dirigira recept. Da, znači mora biti neki, neki trigger, mora biti nešto što će ljude ono, zainteresirati i da, da, onda nastave gledati i pogledaju cijeli video. Zapravo. Ma da, ono, na primjer, ono, bilo je ono, palo na pamet ono, za 8. marc, da ono, pravim večer u svojoj desnoj ruci, znaš. I onda skon tam bi Ellington, jedino tu bi Ellington, ono, može biti romantiku da napraviš, Aha. ono, potrudio se oko svoje ljubavi života. I a taj beef Ellington, to je muka, to to Krov, napraviti, a? ma to je kad... Jesi ga radio? Snimiti, napraviti, mislim, u isto vrijeme, to mi je bio najteži ovaj. Znači, sam se to isto, to moram pogledati. Ja za osmi, sam... Mart, za osmi, yes. ali taj fora, ona nekako je man pala na pamet vodla, taj video vodla recept. Da, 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 jesi jak, je. jesi jak, čovječ. I jesi se kao ono povezao s nekim ono ljudima koji radi sličan kontent, to ono, da li si na, ne znam, gostovanja, jeste zajedno putovali negdje, probavali hranu i to, ili... Pa nisam baš, nijem to bilo privlačno, tek... Sad idemo na Cres da snimamo, ovo, ovo će ovaj Aki, Aleksandar Kerekeš, to će biti prvi kuhar s kojim ću ja zajedno snimiti klip. Uh -huh, uh -huh. Ali bilo mi je interesantno snimati s muzičarima klipove. Sa dubiozom ili šta je? Sa reči. dubiozom sam radio sa Zosterom, sa Helem Neise i sa Nerminom Puškarom iz Knockouta, ali taj klip treba izaći. Aha, aha, i šta, dođu kod tebe u, u stan? Do, dođu kod mene i lagano. Malo, evo, ako isto. Da, da, da. Snimamo, zezamo se, ono... Divota. Bude, bude dobra za aplikancija. Koliko su ti vide, ono, po, po, po minutu, koliko, koliko? Ne, nema neko uh, vrijeme, točno. Ja. Pa nema, na primjer, TikTok više nije ograničen. Prije je bio na minut, pa su ga povećali na minut i po, pa... Sad deset ili pol sata čak. U, sad ima, jest, sad ima i pola sata. Da, postavio ne. sam i taj, taj somun, sam postavio i dugu verziju što sam snimao za YouTube, ono, šest minuta, i to je bilo gledano, i to ima neke 800.000 pregleda. Ono, dobar, sve prolazi, eto, TikTok jednostavno diktira watch time. Ako si neinteresanta, nećete niko gledati, ako ti je dobar klip, imao sam ja klipova koji ovako, znaš, ne budu gledani, ja kojem tam potrošio sam pijet dana na ovaj klip što me ne gledaju. I onda ponovo pogledam taj klip, racionalno razmišljajući, vidim da je klip sranje. Uh -huh. Ono, u pravi ste ljudi, ono, znaš, nije interesantno, ono, smori, bar prvi dio klipa smori i oni odu dalje. Neće gubiti vrijeme na tebe ako da, da. ne praštaju, što je meni ok. Da, imaš dvije, tri sekunde. Jeste, što to je zna. meni ok, ne, ne možeš ljude varat, dirigira sad sve watch time i to i to. Mm, mm. Da, kužim ti, da. To je... Taj, ajmo reći, hook je užasno bitna stvar uh, kada... kada radiš tih prvih par sekundi. A, da. Jer bez toga, naš u, tom, u tim kratkim formatima nemate nigdje. Ali sad... A, no, sad to postaje sve teže i teže i sad ljudi gledajući, znaju šta je huk, znaju da ih hoće uhvat neko prvi pet sekundi pa onda pogledaju šestu, sedmu i vidi aha, ti sam sam prevarna huk pa opet hmm. sve se svodi da na kraju moraš čitav klip odraditi savršeno ako hoćeš nešto da postigniš. Uh -huh. I sad je YouTube i sve došao na takav nivo tad kad sam ja rekao mogu ja ovo tad su sve bili ono jedan čovjek, jedna kamera i on sam edituje i sjedi uh -huh. Ako sad hoćeš neki uspješan svjetski kanal, ono, a vidio si Mr. Beast, troši ono dva 2 miliona dolara problem, na, na, klipi, moraš imati tim ljudi, to više, to moraš biti institucija, ono, rijetko, teško da ćeš biti da jedan sam čovjek nešto uspije u svijetu uraditi. Da, gdje to otišlo čovjek? Če gledamo, ove, ove što putuju, ono, frajer ode u Azerbajdžan čovjek, ode u, ne znam, Afganistan, Pravi tamo dva dana, ono, to je bude ekipa, ima ovaj što prevodi, ovaj što je s njim, ovaj što e. što zna s puškom da ga neko ne ubije i on e, i pa kamerman. Ja. Pa da. Čovječe, bože, petero, šestero ljudi, on napravi ono, od pola sata reportažu koju ne može bro, bog drage više napraviti. Pa jesu, ono, prije 10 godina on tamo, a evo me brate u Veneciji, ono, a evo, evo sam ovdje, gledaj kako italijanska pizza izgleda, tu sve, evo, prošetali smo ovdje vidi ovdje kako je lijepo, kako su Do, dobar mostić, ovo to svoje i on je, znaš, gledano, on je top. Sad, brate, on mora među Talvane, ono, tamo riskovati gdje ne smije, mora u favelu, znači, u <gledan> kamerom, znači, da, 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 da bi ga neko pogledao na e, pa da YouTube ovog što, što da. putuje. Da, je što putuje, doslovno idu u favele i, ali dobro, to je isto, ono, ajmo reći da je napola dogovoreno, sigurno. Sigurno on znao koliko sati treba ući, znaš, ono, da ima nekog poznatog u sebe i takve stvari. Pa ono, mora biti bar malo racionalan, a zna. znaš, jer ono, Ode. te, te neke tako stvari, ono, ne smiješ, ne jednostavno, ono, će život. Nemojte niti. A šta je sa ono, većim formatima na YouTube-u? Jesi li tu... A planiram već jako dugo, jako dugo. Ja sam film za YouTube snimio 2020, kraj 2020 ili početak 2021. Tu uh -huh. ne. I hoću da mi to bude prvi video i hoću da vam se baš posvetim da kad krene taj YouTube, imam želju da imam taj YouTube i da i tu platformu pokrijem. Mm. Ali hoću da mi ona ostane ono baš najjači, najjači nekako da bude najkvalitetniji kanal, pa makar ja postavljam tu video jednom u dvije sedmice. Ono, znaš, ono, aktivnost to ja nikad neću ispoštovati. Ne mogu ni ovdje ispoštovati. Jednom u sedam dana, moj prosjek je jedan klip u deset dana. Okay, ali Tako hvala da sam. ta algoritamska pravila, sva ja nekako kršim, ali vodim se time da je na kraju najbitnije da napraviš kvalitetan video, da ostanu svi gledani, ono, te neke brojke druge, manje više treba ignorisati. A daj mi redze, kad se dogodi ono, najveći uspon, kad se vidio čovječe, gledi, gledi ti, ovo ide. A vrate, to ti se desilo, tačno, kad sam ja napravio taj ja sam ga nazvao burek sa sirom, znaš, ali u Bosni. I taj ti klip počinje što su meni pisali naprav burek sa sirom, znaš, ljudi iz Srbatske i Srbije. jer se tako i kaže tu. A u Bosni znaš kakaj sta tu, tu je ono... Nema upraštenja. A ja, tu je dogma jednostavno, da. takva ono, znaš, ne da, ne da se to reći. Ćao. Ić, I u to vrijeme je baš bila utakmica bosna crna gora i tu je nastao taj neki hajp kod tog bureka sa sirom jer su bili bosanci na gostovanju u crnoj gori naši navijači navijaju crnogorci navijaju i onda ti provociraju crnogorci bosance <laughs> Burek sa sirom, <laughs> znaš. ovi šute, znaš, ljudi tamo, fanatik od sebe. I to je meni bilo prelijepo, brate moj. Znaš, sve gledaš, ono, gađaju se batljama, psuju se, znaš, ratni zločinci, ovo ono. I onda te provociraju, burek sa sirom, rekao, e to, va svaka vam čast. Došli do, do smo donekli ovdje. I onda sad sjetim ti komentara i rekao, odva, napravo, brate, burek sa sirom ovdje. I napravo ću burek, slagani, stavit ću sir u sredinu, znaš. I to bi jednostavno, jednostavan klip, lag, snimao sam ga dva sata, editovao dva, tri sata, ali jednostavno je to bila neka takva fora. Meni nije neka fora na kraju, iskreno da ti kažem. Ali geno, Hujem, generalno to javnost uzela, taj klip otišao. Viralno. Onda sam počeo, ma, baš je otišlo to viralno i da smo je počeli televizije zvat mediji i tako i onda se to proširilo. Onda, ste po, onda te pođu ono ljudi prepoznavat na cesti. Kad ti odeš tu da, da. na sve strane, onda ljudi malo ko je ovaj sad ko što se pojavio pa progoogla pa ti odu na profil, pogledaju klipove, nauče ko si. To je bio prvi bum. Drugi bum je bio kad je kad sam gostovao na ovoj bingovoj kampanji, kad, je, kad im je Enis Bešlagić živio mm. u prodanci sam dana, pa je svaki dan mu neko bio gost, pa sam jedan dan i ja mu pravio neku ljutu mučkalcu. I ne znam, te klipova je pogleda, pogledala baš cijela Bosna i Hercegovina u biti. Ono. Ne znam je li se šire gledalo, ali u to vrijeme to je bio neki drugi bum. I nije, nije da sam imao sam još dobrih klipova, ali evo, mogao ja biti tu samo kritičan i reći da sam napravio nešto spektakularno u zadnjih godinu dana, ne? U zadnjih godinu dana? Ne. Znam tačno šta će biti napravit ću, ali u zadnjih godinu dana nije bilo ništa ono od... Da, u, da. da je, da je ono... Bum. Da, znaš što, teško je probiti u razine ono kad ješ, kad ješ po dvom profilu, ono samo 100k, 100k, 200, 300, kuži to je već... Znaš što mi imamo na TikToku, ne znam, 7-8 videa koji su preko 100.000. TV je svaki. Kojiš, bez obzira na pratitelje, to, to nije ona kategorija pratitelja, to je ono, for you page. Kojiš. Ja, ja, pa, pa ja, pa eto, ono, svi su oni gledani, to je sve. Da. Ali evo, da se razumijemo, ja, kad sam zadnji put dobio milion, dobio sam milion kad sam otvorio pivo metrom, eto, zadnji put. I prije toga, ne znam, nija, ja, ono, da, jel smijemo obsobati? Naravno. Prije toga sam kuhao kurcu godinu dana, ajmo tako reći. <laughs> Kuhaš četiri, pet sati, adituješ, ono, znaš, po dva, da, tri dana i dođeš, napraviš klip za 20 minuta kako otvoriš piju metru i zalijepiš i je možeš ljudi odušljivi. Uh, ne možeš, ne možeš. Mož. Mož. To je meni bilo interesantno kad sam ja to vidio, rekao ja ovo moram napraviti. Negdje sam to naletio na YouTube. Ali, ovaj, met metr koji se mogu, možda kod vas i može neki, ali kod nas, ovo sve što je bilo dostupno, ne može otvoriti pivu jer je slab meta. Nema mase ona, A... znaš, kako se zove ta, stid me što ne mogu reći. Meta, Metar, traka, ne, no. jest. I uzmiš onaj, iz Amerike, što ga, evo probućem ga do čoška sobe vode, on ravan ono stoji, ima masu. Mm -hmm i on ima snagu, ono, znaš, kad njega vraćaš, on te može i porezati. Moraš, ono, znaš, držati i flašu. Mene je zakačio par puta dok sam gledao kako to, ali jednostavno ima toliko silu da hladno ta traka u povratku zakači i na vrhu i otvori ti čep bez problema. Ti ga na, planaš, ja sam na Amazonu iz Amerike jednoj svojoj prijateljici naručio taj jedan metar koji sam vidio da on koristi za otvaranje koji je meni došao u Bosnu. Onda nakon još par mjeseci i tek sam onda snimio uhum, uhum. taj klip. Znači, treba na sve pazit kut, uh, a koliko ćeš otvorit metar, koji je metar u pitanju, nije jednostavno, ne možeš svakog tu rad, ti je bio rezultat, jel? Ja, bilo je ljudima, ali drago mi je to, ono, znaš, nekako mi je drago, ono, ispada da možeš da i taj drugi kontent, ako je dovoljno interesantan, ljudi će da. uzeti, ne da. mora se samo kuhati, spremat hrana, jer ne, ne volio bi da malo to ode i širije, da ne bude samo na hrani, da bude na nekom. Da. Mi recimo... Tako to generalno. Zabavljanje ljudi je tu što radiš. Nećeš ti ući ljude na na TikToku da kuhaju u klipovima od minuti po, znaš. Sad to ti treba klip, klipovi od pola sata, ali minimalno YouTube format neki od deset da. minuta, ako da objasniš nešto. Ovdje cilj da se ljudi zabave, da on dođe iz posla, pogleda 10 minuta, to sve ide dalje rad nešto korisno, provoditi vrijeme s ljudima i šta već. Da, mi recimo, glavnom videi koji su zakačili se, jedno, otišli daleko od očekivanog, su bila neka ono zajbanjice. Tipa, video od 15 sekundi kako se pije rakija, znači sve kontra. Znači, niti je bila hladna, bila je topla. Ona neka čaša, naliješ, eksiraš i sve i jedno kao ovako se pije Raki. I svi dolje stari. To kad krene komentirat da si ti u krivu, to A, je strašno. Super, ne veze, vam to. Imaću neke sponzore Rakiju u taman i uradit ću taj klip. Ukrašću vam ide i šta ćeš internet i smije se, jel Smije se, da. Nije problem. Jel tako, Viktor? <laughs> Eto, hvala i... <li. laughs> Dobro, šta su... Ali ću ja pročitati ove komentare pa vidit kako je najispravnije pa ću onda da me manje pljuju, znaš. O, mene su ubili zbog čaše, mislim, može li ići ta čaša, ne, Na stavku čaša koja ima gore, ono, 006, na, ja. napuniš do pola, to je to. Ja, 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 pa naš, to je prava čaša restora Restoranska za čaša, da. To je bilo krivo. Onda ne na X. Onda, kako možeš tako pit bajnu baštu, katastrofa. Onda, ne znam, ono, ma, na, znaš, ono, psovanje, vrijeđanje, ma, smiješno, smiješno smiješno, smiješno, klasika. Tako da me to baš zavljeno. A opet, s druge strane, kad ljudima daš neko znanje, na primjer, razlika između pinušce i šampanjica. Znači, ko, koja razlika? Jel svi zovu pinušovo vino šampanjac, što je totalno krivo, i sad ti pokušaš to objasniti, onda dobiš ono, ono znači, tisuću pregleda na TikTok. Pa to je da se raniš. A ono, potrudiš se, izvučiš i dobro te informacije, ja imam recimo u glavi, ali neko bi morao... Pa ja, i meni u glavi, svi bi ljudi koji ja znam pogledali, jer taj klip. Ali znaš, onda dođe čovjek, ono, znaš, što me briga, nisam ni ovaj, nisam ni jedno ni drugo piju, znaš. Da, da, da. To ti je generalno neko razmišljanje mase, znaš. Je, je, je. Ali eto, kad mu otvoriš vegansku sa poli salam, što sam ja uradio, onda će pogledat, znaš. Vrh. Svi su jeli salamu i Vrk. moraš uhvat masu, ono, znaš. Kakav je to dobar ribi <laughs> Veganski Veganska poli salam, nije valjala, jel? Tako se dobro sjećam. Pa nije, nije valjala, ali sve te veganske rekreacije su, šta ja znam, da. rijetko. Ono, Malo to Rijetko će tu šta valjat. Um, veganski proizvodi, proizvod kao ono, ne znam, falafel ili tako neke stvari su okej, okay, ali ono daj baš... Ali kada pokušavaš nešto rekreirat što postoji već na vegansku, to uglavnom ne ode na da. dobro. Mis, mis... A ja sam mislio da je to fake, da je to neka slika, znaš. Bila je slika na internetu, poli zeleni, veganski, meni bilo smiješno, rekao, ono, znaš što je neko mantirao Photoshop, šega, ono, zidareva, salama veganska, ono, moderna doba vrate, sutra obljavio je bingo to, znaš. Kako taj ome veš, ono, Ka je došla u bingo, ova, je, rekao, iste sekunde, ovo moram snimiti. Odmah. Iste sekunde u bingo po salamu i ajmo review. Da, da ti reviewovi ili ti reaction videe su ono, ne, nije toliko posla, a možeš se isto dobro zakačiti. Pa može, ako imaš dobru ideju, znaš, neće ti sada ono, da, da. bez veze ono, recenzirati neke... Parfemi, Nešto što je tebi, što si ti ugledao, da je tebi interesantno, nego gledaš jednostavno šta će biti svima interesantno da vidi. Mm, šta, će mm. šta će sviju interesovati. Slažem se. A jel ti teže doći do, do, većeg broja ljudi na Instagramu ili na TikToku? Ma imaju nekako, fa- u tu ide. Uh -huh. Sad je TikTok, TikTok gore, pa sad Instagram gore i to sve. Tu je to negdje. Jel nama je daleko teže na Instagram? Daleko. Instagram, na primjer, više voli gledat kako kuhamo, ono, znaš, kako pravim neku hranu, a TikTok šprnju, ono, znaš, zabava, nima više u fokusu, ono, Instagram je bio orijentica na hranu i prije, nego što su počeli klipovi, išle su slike hrane, dobro, to je bio, jak je bio taj food content, pa je ostalo to ljudima, jednostavno, voli pogledati samo ako kuhaš. Da, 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 da. Ne, to je, da. kupenje je baš dobra niša. Ono, baš, ima kreatora milijardu Eto vidiš, potos. Šalim se. Hoćeš još jednu piju? Hajde. Ovoga, čekaj da se ustanem. Joj. Žao mi je, dragi gledatelji, i je bilo veselo, malo sam se zabavio, večer isto snimali podcast, znači, svi ćemo to ćemo s normalnim otvoračem ili... Jel to... A? Šta, otvaram opet, čekat ćemo, jel? Da, ovo ću da s normalnim otvoračem. O, A? Ovo s normalnim otvaračem O, kako god. Jel sve... smo što smo trebali. Da. Može, brate. Opa. Ah. Eto, hvala ti. Hvala. Tako vidiš, li, lijepo. Izvote, producent. Ajme meni. Ajme meni. A reci mi, da li si planirao, evo sad ideš na cres, da li si planirao možda uh, takav content početi raditi? Znači da ideš po Hrvatskoj, Bosni, Srbiji. Uh, vidi, I... Sad sam, sad sam snimio, uh, radio sam takav klip i to je to isto dobro prošlo. Bio, šan, bio sam na Bosanskom Oktoberfestu u Puračiću prije dvije godine. I uh -huh. e to mi je jedini bio <klipp> klip tog tipa. Otišao tamo malo prikazao, šprdo se tamo s mišao išao po onim šatorima. Uh -huh. Pokazao šta ima kupit. Bilo mi šega, bio znaš ono u Puračiću ima jedan štanc, bukvalno precizno namijenjen za bosance da se opreme da idu u rat u Njemačku, zna. I tu su ti čizme, one markacije, za ljemovi, ono, znaš, sve. I piše velikim sloma roba iz Njemačke kvalite. Ajme, ajme. I to je, vašega ima i to je, to je bio baš dobar klip. Sad sam išao, snimao, sad za vikend, u Srbiji, Mudrijada, to ti je takmičenje u kuhanju testisa. Testisa? Ja, životinski. Aha. I, to zvuči čudno. I on se takmiči u tome, znaš, prave se ti gulaš i čufte od testisa i svega toga. A najveća šega mi je uh, u tom svemu što je ono... Ti tu jedeš rano od životinja koje žive, koje hodaju još uvijek, znaš. To jedina, kako Aha. sam ja skonto, jedino mjesto koje jedeš od životinje koje i dalje živa znaš. Aha on to kars, kastriraju i da. imaš ti tu onaj, da big dalje živ i zdrav hoda. <laughs> Jebot, stvarno je spravo. Ja sam. I? Ko pileća jatra, eto. Mm. Tako je i teksturom, i ako sam manje više. Eto. Mudrijada. Mudrijada, jest. <laughs> to je bilo u gornjem Milanovcu. Govorim, to je u Srbiji. Ja. Ali ja sam tu očekivao ono mrtvi onaj vašar, ono kokorida što je u Bosni, znaš, da, da, da. ono sve one pjevaljke i to sve. Ali prilično pismene je bio. Meni to nije išlo u prilog. Jer bi više volio da je neki tako ko, ono, znaš, ko upuračić, to one pjevaljke i to. Da, interesantniji da. bio mi video. Ali sam se ja zabavio jer je bilo, bilo spravo dobre rock svirke tu. Pravo dobri bendovi, ono, malo nekako pismenija raja. Uvijek za to ono, znaš, tako će se u tim. Ko je najbolje pripremio te test se i onda se tako ono skaču u vreći vuku konopac, skoku da li imaju te da, da, da. vesele igre i... Super, tu, bude, tu. bude puno ljudi, ja. A, pa sam malo više. A malo više. Pa, pa da, sam malo više, ono, ono, joško, ono solidno. Da. A reci mi kakva je sada situacija, ono, onako... U Sarajevu sa, sa restoranskom scenom i to ovako kad ide po gradu. Je... Ide na bolje, ali jednostavno ne može se to mjeriti sa Zagrebom i Beogradom na primjer. Ni sa Splitom, ni sa... Ne znam, jednostavno u Sarajevu ta neka viša ta neka viša klasa taj neki fine dining nije još dugo doći ako avst. ste mene pita. Doće, ali treba još treba još vremena da ljudi u većem broju krenu to prifatati. Za, zašto misliš da je Čekaj da te, da te prvo da mi ne pobjegne misao znači mi imamo ovdje u hrvatskoj velikih problema sa radnom snagom općenito u ugostiteljstvu uh -huh. i sad je to došlo i novih radnika iz trećih zemalja i svašta nešto i to je ne ide više gore ide dolje što se tiče usluge uh -huh. ne znam kako je kod vas da li još uvijek ima ono raje koja želi raditi taj posao ili isto ste vi počeli A, Pa ne znam, kod nas ko to radi, radi, ali stvarno ima malo toga. Mala. Ali ko, što se tiče ove tradicionalne bosanske kuhinje i toga, što nije ono fine dining, što nije neka ono... Uh -huh. Što više kažem, više da kažem kulinarski zanat, nego da je ono, no. znaš, restoranska neka klasa toga ima, ti ljudi su jako dobro plaćeni. I oni ne planiraju nigdje. Da, da, da. znači, nećeš vidjeti da je otišao neki vađa rad sezonu ovdje i neko ko pravi pite, ko razvija. Oni su tu plaćeni jako dobro. Ja bih rekao čak i 2000 eura, možda i plus. Ali se oni isplate, to su ljudi, ono, to su, teško je to ratat. Jedina stvar koju ja jedan kroz jedan ne znam u rad, i znam da ne bi znao rad bolje od nekog koliko goda vježbavam je razbijanje pite, ono, to je takav osjećaj, ti treba u ruci da ti to uradiš. Preko da je to, lama. ne znam, mislim, to ti je ravno, ono, da naučiš, da imaš osjećaj u prstima, da ako sti vaj naučiš gitaru svirati, takav je to, tako to njima ide sad tijesno, znaš, no, da im ne puca, da on njega dovede do najtanje razine i zna tačno kada i pomjeri ruku i, Jednostavno ti ljudi, ono, rade takav... Takav, tako težak posao i zaslužuju te pare. Bila sam na koncertu s Tivaje. U I, oh, ludlo? Stivaj, brutalan, brutalan. Ima je, ima je... Ima je lasere na prstima. I onda kad, kad svira solo, mislim sve mu je solo, ono, ja. ubija te u oči, čovječ, prebrzi, jednostavno pravi. ja, ja. Znači ja, ja. rokerica, Pa bio sam ja u mlađim danima tamo, baš rocker, sad sve toleršim, ali bio samo najmrtvi rocker roker koji je mrzio folk i sve, ono, da, znaš, čak sam i, izvinjavam se, i pljuvao sina na jedno vrijeme, ali došao sam pa mi, skontuo sam koji je to genije kas imao. Ali sam govorio ljudima, nemojim se tog seljati kad ja ćete to slušat. Da, da, da. A ja. I onda e, da, to 10 godina, kasni ono, vidiš ne jednu minut, dva, ajmo. Da, mi, imam osjećaj da se na takvoj glazbi se najviše je zabaviš, znaš, onako nekako su ljudi već u, movingu. Ne bomo išli, znaš, ono, van na ACDC, Cat Bengali, Mislim da je ovo onako, nekako se pokrene sve i krene. Pa jes, ono. pa nije, razumijemo, ono, da. tu kulturu i uvijek to ide i uz izlaske uz alkohol. Jednostavno, to je nešto, ono, znaš, ti stihovi. Neka nisam ni obraćao pažnju na te stihove, ali... Tu evo, na primjer, si stihovi su jebeni stihovi. Jesu, nao, i, jesu, jesu. I to baš kad te još malo alkohol uzme i kad e, postaneš malo emotivniji, ono, oni baš pogažaju. Tu sam počeo kasnije nekad, onaj... Ne, Stvari, krvav On kad krene, kad ga ono zarola, nema naslje. do tad nisam ni razumio ono ljude što, ono, znaš, ono, se, ono, upadaju <laughs> komu, ono, kad, kad to čuju, ono. Nije mu to bilo ništa jasno u toj fazi. Ali ja svirao sam gitaru, imao sam i band, i ganjao sam to baš, volio sam tu muziku, to mi je čak bio i fokus, ono... Nekako, bila je tranzicija, ono, kad će mi vrijeme potrošeno na gitaru a, postati manje je ono od vremena potrošenog na kuhanju. A, Ma malo je kumovalo o tome, ovaj sam prstijancija ancijebo jednom na terminu. Mm -hmm. Pa sam onda... Na kakvom terminu, košarki? Pa sam onda malo manje i gitaru. Nije bio sam golman, brate. Branio sam dugo. A jesi? Dobro imate čevič. Branio Zdjavno, sam imaš. dugo i bio sam prilično, mislim, manje više sam prestao sa sedamnest, ali ono... Mm. Bio, znaš kada sam skonto da sam dobar bio? Kada? Sam došao u u Sarajevo, i kad sam branio na par termina i kad su me zovnili na prvi seoski turnir, gore negdje iz Sarajeva, kad te zovnu na taj seoski turnir, da znaš da si dobar tipak, je to, to je to, to, je tu, to ta je čast. Ta <laughs> <laughs> ne znam kažem, ali to je to, to si vrhovski priključe. <laughs> Neda, no, hvala ti, znam da ovoga, moraš ići. No, e, hvala ti što si pristao u Zagreb, ideš dalje, cres putem Cresa. Uh, ako mi dođemo ikad u Sarajevo, a mogli bi uskoro, možemo tamo neki video snimiti. Bar u Raki, ako ništa Može, druga. može, naravno, uvijek, uvijek, brat. Mi ćemo Dobar se desna. javiti 100%. Hvala no. ti još jednom. Ej, i... hvala tebi. Može, Hvala svima što pratite. Jedan subscribe, vama ne znači ništa. Nama cijeli život. To je to. Vidimo se. Hvala, pozdrav, bok. Skoro sam popio pivu sad ko ti, ali ne mogu, previše mi je ostalo. Moroš me naučiti. <laughs>